Dobran. A Krešimir Mikić. Tu, ovo je markacija. Iskon full paket, preko 100 TV kanala, super brzi internet do 80 megabita i 3500 minuta. I vama je to dobro? Prvo mogu bolje, samo smatram. Megabajta ili bita? Bita. 80 megabita. 80 megabita. 80 megabita. Poznavao sam ga, Horacije. 80 megabita je brzina bila. 80 megabita. 80 megabita. Ne razumijem kako ne osjećate ovaj predivni tekst. Čak ni Krešo Mikić, dobitnik 5 nagrada hrvatskog glumišta, nije uspio opisati koliko je dobar Iskon Full Paket. Teško ga je opisati, lako ga je dobiti. Full dobar izbor TV kanala, full brz internet, full puno razgovora po full dobroj cijeni. Nazovi odmah, Iskon.